Što je tanatoporska displazija? Tanatorofna displazija je fatalna skeletna abnormalnost koja se smatra variacijom patuljastosti. Displazija je pojam koji opisuje prisutnost razvojne abnormalnosti. Pojam te zve. Katopor je grčka riječ koja znači donosanje smrti i odnosi se na činjenicu da je ovo stanje uvijek fatalno. Dijete s više strukom displazijom obično će umrijeti za samo nekoliko sati rođenja. Ovaj genetski poremeća javlja se u jednakom broju kod muške i ženske djece, po stopi od otprilike 1 od 20.000 do 50.000 rođenih. Tanatorofna displazija je uzrokovana mutacijom u genu zvanom FGFR3. To, međutim, nije nasljedni poremećaj, a roditelj ne može imati ovo stanje, i proslijediti ga izravno djetetu. Umjesto toga, mutacija koja uzrokuje ovo stanje poznata je kao de novo mutacija, što znači da se javlja spontano tijekom proizvodnje sperme ili jaja. Mutacija u genu FGFR3 dovodi do disfunkcionalnog rasta kostiju, uzrokujući karakterističan niz abnormalnosti rasta. Fizički znakovi anatoporične displazije mogu se vidjeti odmah nakon rođenja. To su jako skraćeni udovi, uski trup, izbočeni trbuh i stanje koje se naziva makrocefalija, u kojoj je glava veća od normalne. Dijete je također mnogo manje od normalne, s prosječnom dužinom od oko 40 cm. Osim toga, hipotonija ili opća slabost mišića je značajka beba rođenih s ovim poremećajem. Prije rođenja, određene značajke ovog poremećaja mogu se vidjeti na ultrazvučnom pregledu fetusa. Nedostatak rasta, osobito ekstremiteta, makrocefalija, bedreni femuri, uska prsna šupljina, iskraćena rebra mogu se vidjeti na ultrazvuku kada je fetus pogođen anatopornom displazijom. Unatoč karakterističnom pojavljivanju ovih simptoma, Često je teško konačno diagnosticirati poremećaj samim ultrazvukom. Djeca rođena s ovim poremećajem ne mogu preživjeti bez obsežne i agresivne medicinske njege. Većina ove djece ima značajan respiratorni distres pri rođenju i mora biti primljena u intenzivnu neonatalnu jedinicu radi intubacije i praćenja. Ovisno o potrebama djeteta Lijekovi se mogu koristiti za ublažavanje medicinskih stanja koja nastaju kao posljedica displazije. U slučajevima kada roditelji ne žele slijediti agresivan tijek liječenja, dijete se hrani i održava ugodno sve dok preživi. Međutim, čak i uz agresivno liječenje, rijetko je da dijete s ovim poremećajem živi više od nekoliko sati nakon rođenja. U rijetkim slučajevima kada dijete preživi on ili ona primaju jedinicu za dugotrajnu skrb, jer je bolnička skrb potrebna duže vrijeme prije nego se dijete može odvesti kući. Komplikacije kao što su ozbiljno kašnjanje u razvoju, kašnjenje u rastu i napade i su vjerojatno za djecu koja prežive neonatalno razdoblje. Dijete koje preživi neonatalno razdoblje može živjeti godinu ili dvije prije nego što podlegne smrtonosnim respiratornim komplikacijama.